Pozdrav, evo, nadam se da nam je ovo posljednja priprema za pismenu provjeru ili za kontrolni rad. Pa da vidimo, šta imamo sada? Imamo, eksperiment se sastoji u bacanju dvije kocke za igru. Odrediti vjerovatnoću da zbir brojeva na gornjim stranama kockica bude 9, odnosno veći od 4. Dakle, radi se o nici vjerovatnoći, dakle vjerovatnoća događaja A je broj povoljnih ovih rješenja ishoda, dakle kroz ukupan broj ishoda ovog eksperimenta. Pa u ovom slučaju, dakle, možemo lako da odredimo koji su povoljni eksperimenti, koliko ima ukupno, možemo ih i zapisati, možemo doći do njih i na drugačije načine. Pa evo, ispisat ćemo sad sva moguća rješenja. Evo ovako. Dakle, imamo sada, samo da odaberem, dakle, imamo ovdje, na kockama je pao 1, 1, na kockama je pao 1, 2, na kockama je pao brojevi 4 i 3, na kocki je pao, dakle, brojevi 6 i 5 i tako dalje. Dakle, koliko imamo ovdje m, koliko n? Pa da vidimo. Dakle, broj m, dakle, ovo je pod a, odrediti vjerovatnoću da zbir brojeva na gornjim stranama kocke bude 9. Dakle, koliko je, ajde, uvijek nam je lakše prvo izračunati n. Dakle, koliko je ukupan broj svih ovih mogućih ishoda? Dakle, koliko ima ovdje parova? Pa imamo, dakle, na jednoj kocki može pasti bilo koji broj od 1 do 6, dakle imamo 6 mogućnosti na prvoj kocki, imamo, može pasti na drugoj kocki bilo koji broj od 1 do 6, dakle ukupno imamo 36 mogućnosti. Dakle, ovdje može tako prebrojiti, 6 vrsta i 6 kolona, to je 36 ovih parova. A onda nas interesuju povoljni događaj. Dakle, koji su povoljni? Pa imamo, dakle, da je zbir 9, 6 i 3 zbir je 9, 5 i 4 zbir je 9, 4 i 5 zbir je 9, 3 i 6 zbir je 9. Dakle, da sve iznad ovam, dakle, iznad ove ovdje, tako reći, dijagonale, dakle, ovdje zbir ovih je manji od 9, zbir ovih ispod, dakle, dijagonale je veći od 9. Dakle, samo ovi brojevi na dijagonali njihovi. Dakle, koliko imamo ovih brojeva? Pa imamo ukupno 4, dakle. Mogli smo i na pamet odrediti, dakle, da je to 6, 3, 5, 4, 4, 5 i 3, 6. Dakle, imamo 4 mogućnosti. Pa je vjerovatnoća ovog događaja, sad možemo označiti, dakle, ajde ovako, događaj A, da ima, dakle, parove 6, 3, 5, 4, 4, 5 i 3, 6. Dakle, sad je vjerovatnoća događaja A, broj povoljnih, to je 4, kroz broj mogućih, 36, i to je onda 1/9. Dobro, idemo sad pod B. Da je zbir veći od 9. Pa, ako ste primijetili sada, dakle, ako nađemo ovdje da je zbir 4, dakle, to je ovaj ovdje. Dakle, ovaj ovdje dio zbir 4 na dijagonali. Svi ovamo iznad dijagonale, zbir je manji od 4, zbir ovi ispod dijagonale zbir je veći od 4. Dakle, imamo ove ovdje brojeve i možemo sad prebrojati koliko njih ima i napisati, dakle, vjerovatnoću događaja B. Ovdje sad neću ispisivati događaj B, ali bi mogao, recimo, ispisati događaj B komplement. Događaj B komplement, dakle, svi oni kod kojih zbir nije veći od 4, je 1, 1, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 2 i 3, 1.
Zašto mi interesuje ovaj B komplement? Dakle, ovo je samo drugi način da rješimo ovaj zadatak. Dakle, sad umjesto da računamo P od B, mi ćemo računati 1 minus P od B komplementa. Dakle, brži način, ako vam je teško ovo prebrojavati. I ovo je sad 1 minus. Koliko ima B komplement? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, ima 6 od, rekli smo, 36. No. U tom slučaju imamo da je ovo 1 minus 1 šestina. A to je onda ukupno 5 šestina. Naravno, mogli ste i direktno računati P od B. Dakle, to je kad od ovih, dakle, koliko imamo? 6, 6, 6, to je 18, i 5, dakle, 18, 5, 23, i 4, 27, i 3, 30. Dakle, to je 30 kroz 36, kad skratimo sa 6, to je 5, 6, to je isto. Dobro. Sada, imamo opet jedan ovakav zadatak. Dakle, slučajni eksperiment se sastoji u bacanju kocke i novčića. Odrediti vjerovatnoću sljedećih događaja. Novčić pokazuje pismo, a kocka paran broj. Na kocki je prost broj, novčić pokazuje pismo. Dakle, odredite vjerovatnoću ovih događaja. Ja bih vam predložio da sad pauzirate video i da pokušate sami da odredite ove vjerovatnoće. Pa onda, dakle, da kad odradite to, da pustite video, da pogledate jeste li pogriješili, ako jeste, gdje ste pogriješili. Evo, video se nastavlja za 3, 2, 1. Pa da vidimo. Dakle, koliko ima ukupno događaja, dakle, koliko je n? Pa, novčić, dakle, ovako, sastoji se bacanja kocki, dakle, na kocki možemo dobiti jedan od šest brojeva, dakle možemo na šest načina da dobijemo broj na kocki puta, a kad bacimo novčić imamo dakle dvije mogućnosti, prema tome dakle imamo da je n jednako 12. Dakle, možemo ih ispisati ako želite, to nije problem. Evo imamo sad ispisano. Dakle, 1 i pismo, 2 i pismo, 3 i pismo, 4 i pismo, 5 i pismo, 6 i pismo, 1 i glava, 2 i glava, 3 i glava, dakle ukupno 12 mogućnosti. E sada, dakle, pod 1 imamo događaj A, novčić pokazuje pismo, a kocka paran broj. Dakle, pismo i paran broj. Evo ovdje 2p, 4p, 6p. Dakle, događaj A sastoji iz uređenih parova 2p, 4p i 6p. Dakle, vjerovatnoća događaja A će biti broj povoljnih događaja u ovom slučaju 3, kroz ukupan broj događaja 12 i vjerovatnoća je 1 četvrtina. Po 2. Da vidimo. Na kocki je prost broj. Dakle, prosti brojevi su 2, 3 i 5. Dakle, evo, zapisat ćemo kub B sastoji od elemenata 2P, 3P, 5P, 2G, 3G i 5G.
Dakle, vjerovatnoća događaja B biće 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, 6 kroz 36. I to će biti onda... Tren. Ja se izvinjavam, ostalo mi u glavi od prethodnog zadatka, dakle nije 36, dakle n nam je sada 12, pa je ovo jedna polovina. I pod 3, novčić pokazuje pismo, dakle, ajde uzmemo novčić pokazuje pismo, to je jedan od ovih ovdje 6. I dakle, sad da ne piš, ne znam, možemo ispisati ako treba sve te, ali to su ti. Dakle, njih ima 6 i onda će vjerovatnoća događaja C biti dakle 6 kroz 12 i to je ponovo jedna polovina. Dobro. Idemo na drugi zadatak. Drugi zadatak je sličnog tipa, samo ovaj put nećemo moći tako lako ispisati sva rješenja, dakle morat ćemo naći bolji način za prebrojavanje. Pa da vidimo šta će nam ovdje biti zadatak. Iz skupa od 20 proizvoda, među kojima je 5 neispravnih, slučajno biramo 3 proizvoda. Odrediti vjerovatnoću da među izabranim proizvodima budu pod A. Tačno dva neispravna. Dakle, prvo odredimo N. Dakle, iz skupa od 20 proizvoda slučajno biramo 3. Dakle, nije nam bitan redoslijed, bitno je samo dakle, da li su ispravni ili su neispravni. Pa, dakle, na koliko načina možemo izabrati 3 proizvoda od 20? Odgovor je 20 na 3. To su kombinacije od 20 elemenata treće klasi. I 20 nad 3 naravno može da se izračuna. 20 puta 19 puta 18 kroz 1 puta 2 puta 3. Možemo skratiti ovdje 18 i 6, ostaje 3. I ovo kada se izmnoži, da vidimo koliko će to biti. Pa možda ne moramo ni množiti, možda će se moći kasnije skratiti. Ostavit ćemo 20 puta 19 puta 3. Sada vidimo m, broj povoljnih događaja. Dakle, da su tačno dva neispravna. Pa među ovih 20 ima 5 neispravnih. A vjerovatnoća da smo od 5 neispravnih uzeli sva 3 neispravna, bit će jednostavno kako se kaže dakle imamo 3 izaberemo, a da su 2 neispravna. A 2 neispravna možemo izabrati od 5 neispravnih na 5 na 2 načina. A onda nam trebamo izabrati jedan ispravan, pa jedan ispravan biramo od preostalih, dakle od ovih 15 preostalih biramo 1. 5 na 2, to je 5 puta 4 kroz 1 puta 2, puta 15 na 1, to je samo 15. I ovdje će se sad skratiti 24 i ovo je 150. I sad imamo, dakle, da je ovdje vjerovatnoća 150 kroz 20 puta 19 puta 13 puta 3, pardon. Pa možemo skratiti nule, možemo skratiti 3 i 15. To će biti 2 kroz 38. Dobro.
2x38, nego 5x30, to zavisno. To je petica. 5x38. Dobro. Idemo sad na ovaj slučaj B. Par 1 neisprav. E sad, mogli bi razmatrati tri slučaja, dakle, jedan da je neispravan, da su dva neispravna ili da su tri neispravne. I onda izračunamo vjerojatnoću da je jedan neispravan, da je dva neispravna, da su tri neispravna i onda saberemo te tri vjerojatnoće, jer to je unija događaja. Ili možemo posmatrati suprotan događaj. Dakle, ako uzmo da je B par 1 je neispravan, onda je komplement događaja B da su svi ispravni. Ili sva tri ispravna. To budemo precizni. I sad, vjerovatnoća događaja B je 1 minus vjerovatnoća komplementa od B. I da vidimo, to je 1 minus. Kolika je vjerovatnoća da izaberemo sva tri ispravna? To će opet biti po onoj formuli broj povoljnih kroz broj mogućih. Broj mogućih je, dakle, 20 od 3, biramo kombinacije, a povoljni, dakle, da su sva tri ispravna, pa od njih 15 biramo 3. Pa da vidimo koliko je to. Ovo će biti 1 minus razumačka crta, pa ćemo i gore još jednu razumačku crtu. 15 puta 14 puta 13 kroz 3 faktorijal. A ovdje dole ćemo imati 20 puta 19 puta 18 kroz 3 faktorijal. I sad ovdje, ako odradimo dvojne razlomke, skraće se ovi faktorijeli, ostaće nam 15 puta 14 puta 13 kroz 20 puta 19 puta 18. I sad možemo ovdje dodatno prepisivati, samo sam zaboravio prepisati jedan minus. Dakle, 1 minus, ne zaboravim ponovo. 20 i 15 možemo skratiti sa 5, ovdje će ostati 3, ovdje će ostati 4. Možemo skratiti 3 i 18, ovdje ostaje 6. Možemo skratiti 4 i 14, ovdje 7, ovdje 2. I dakle, to je 7 puta 13 kroz 2 puta 19 puta 6, pa će ovo biti jednako 1 minus. 7 puta 13 je 91, 2 puta 6 je 12 i 19 puta 12. 228. Pa je ovo jednako, kada od 228 oduzmemo 91, dobit ćemo 137 kroz 228. I to je rješen drugi zadatak. Odgovor na pitanje, dakle, da je bar jedan neispravan. Sad kažem, mogu se na drugi način, ali ne bi sad da gubio vrijeme da pokazujemo na ovaj spori način. Ajmo sad na drugi zadatak. Dakle, ponovo iz špila od 52 karte izvlače se dvije. Kolika je vjerojatnoća da će među njima biti dvije karte pik, jedna pik, jedna herc karta, dva asa, jedan as i jedan kralj. Dakle, predlog, pauzirajte video, odradite zadatak i onda pustite video da provjerite jeste li tačno, ako niste, gdje ste pogriješili. Evo, nastavljamo zadatak za 3, 2, 1.
Dakle, ajmo prvo opet da izračunamo n, dakle broj svih mogućih događaja. Iz špila 52 karte izvlačimo dvije. Na koliko načina možemo izvući dvije karte od 52? Pa, dakle, to su kombinacije od 52 karte druge klase, dakle 52 na 2 i to je onda 52 puta 51 kroz 1 puta 2, to je onda 26 puta 51 i to kad se pomnoži 1326. Dakle, postoji 1326 načina da izvučemo dvije karte iz špila od 52. Dobro, idemo sad, dakle, pod 1. Dakle, kolika je vjerojatnoća da dvije karte budu pik? Pa, dakle, tražimo M. Dakle, dvije karte pik. Pa koliko ima karata pik? Pa imamo 4, dakle, znaka. Svaki znak ima 13 karata. Dakle, imamo 13. Biramo 2 od 13. Dakle, na koliko načina to možemo raditi? 13 na 2 načina. 13 na 2, to je 13 puta 12 kroz 1 puta 2. To je 13 puta 6 i to će biti 78. Dobro. Odavde slijedi da je vjerojatnoća ovog događaja 78 kroz 1326. Ja ovo imam skraćeno. To je 1/17. Dobro, ajmo sada drugi. Dakle, iz špila 52 karte izvlačimo dvije, dakle n ostaje 1326. Interesuje nas da jedna karta bude pik i jedna herc karta. Pa jedan pik možemo izabrati od 13 na 1 načina, na 13 pikova, i jedan herc isto možemo izvući na 13 1, jer izvlačimo jednu od 13. I to je jednostavno 13 puta 13 ili 13 na kvadrat, a to je 169. I sad, dakle, vjerovatnoća ovog događaja je 169 kroz 1326. Dakle, ovdje sad možemo koristiti da je ovo 169 13 puta 13, a ovo 1326 smo dobili kao 26 puta 51, pa se može skratiti 13 i 26, i onda je ovo 13 kroz 102. Dobro. Treći. Dva asa. Pa, dakle, aseva imamo 4. Na koliko načina možemo izvući dva asa od 4? Odgovor je na 6 načina. Pa je vjerovatnoća da izvučemo dva asa 6 kroz 1326. Ponovo, to je 6 kroz 6 kroz 26 za 51. I sad, dakle, ovdje možemo skratiti ovo sa 61 je ovo sa 3, 6 je ovo sa 3, ostaće ovdje 2, ovdje imamo 51 sa 3, dakle 17, i ovdje, dakle, 2 puta 20, 13 je 26, a ovo 1 kroz 13 puta 17, a 13 puta 17,
je 221, dakle ovo je 1 kroz 220. I posljednji, jedan as i jedan kralj. Dakle, na koliko načina možemo dobiti asa? Imamo, rekli smo, 4 asa, biramo 1. Imamo 4 kralja, biramo 1. I dakle, ovo će biti 4 puta 4, to je 16. Pa je vjerovatnoća ovog događaja 16 kroz 1326. I naravno, opet možemo skratiti, pa sad ne ponavljam postupak, to je 8 kroz 663. Dobro. Idemo sada na treći zadatak. Ova prva dva su bila prosta. Dakle, ništa posebno, samo odrediti vjerovatnoć događaja. Treći zadatak. Dva studenta, nezavisno jedan od drugog, polažu ispit. Vjerovatnoća da prvi student položi je 0,7, a drugi 0,9. Kolika je vjerojatnoća da bar jedan student položi ispit, samo jedan student položi ispit? Dakle, ovdje u ovom zadatku mi ćemo se baviti, dakle, unijom, presjekom, ovom vjerojatnoćom, nezavisnim događajima. Dakle, te stvari će biti u trećem. A da vidimo kako možemo onda riješiti ovaj zadatak. Ajmo prvo da vidimo, napravimo sebi neki događaj. Događaj A i B. Dakle, pod A imamo događaj A. Prvi student je položio ispit. Prvi student je položio ispit. Događaj B, drugi student je položio. I sad, dakle, bar jedan student je položio, dakle, pod A, traži se A unija B. Ili jedan, ili drugi. A pod B ćemo vidjeti malo drugačije. Dakle, kako ćemo računati? Pa, A i B su disjunktni događaji, pa A unija B onda možemo napisati kao A plus B, pa vjerovatnoću od A plus B možemo računati kao B od A plus B od B. Dakle, pošto su disjunktni, onda ne trebamo oduzimati razliku, ne trebamo oduzimati presjek A i B, jer taj skup je prazan. I ovo je sad, dakle, P od A je 0,7 i P od B je 0,9. Kad malo razmislim, nisu oni, dakle, može se desiti da obojica polože ispit, dakle, sasvim je normalno da postoji A, B. Dakle, oba položila ispit. I sad, dakle, ovdje ćemo imati minus P od AB. I sad, dakle, P od AB je P od A puta P od B pod uslovom A. Dakle, uslovni događaj. I sad, pošto ova dvojica polažu nezavisno, dakle, evo, piše ovdje nezavisno jedan od drugog, to znači da je P od B pod uslovom A jednako P od B, jer B ne zavisi od A. Dakle, nebitno šta je ovdje bilo sa A, P od B se ne mijenja. Tako da je P od A B u tom slučaju P od A puta P od B, a P od A je 0,7, P od B je 0,9, 7 puta 9 su 63 i dodamo, dakle, dvije decimale
pomerimo u lijevo, 0,63. Dakle, vjerovatnoća da će bar jedan položiti je 0,7 plus 0,9 minus 0,63. 0,7 plus 0,9 to će biti jednako 1,6 minus 0,63 i to će biti 0,97. Tako. Dakle, samo pomalo, dakle, ne treba miješati disjunktne i nezavisne. Dakle, nezavisni su, pa je ovaj presjek jednak proizvodu, a disjunkti ne moraju biti, dakle, može se desiti da su, nije, dakle, A i B, dakle, da jedan i drugi polože ispit, to je moguće, dakle, i ta onda proizvod. Vjerovatno oća ovdje imamo. Dobro, idemo pod B. Samo jedan student položi ispit. Pa sad trebamo biti, dakle, kreativni. Dakle, položio je A i nije položio B. Ili položio je B, ali nije položio A. Jedan od ova dva. E sad, jedan položio, drugi nije. Prvi nije položio, drugi jeste. Dakle, ovdje presjek nam biti prazan. Dakle, ovdje sad možemo staviti plus. Ovdje gore da trebam ispraviti. Ovdje ne možemo staviti plus. Dakle, ovdje mora biti znak unije. Dakle, ovo ovdje ne važi. Ali zato ovdje, dakle, važi. Zato što ovdje presjek, dakle, A i nije B, presjek nije A i B, je prazan skup, pa je vjerovatnoća od A nije B plus nije A B jednaka vjerovatnoći od A i nije B plus vjerovatnoća nije A i B. E sada, ovo ovdje je naravno puta, dakle ovo je presjek, pa ćemo računati, evo prvo da izračunamo šta je P od nije A. A to je 1 minus P od A i to je 1 minus 0,7, dakle 0,3. P od ne B, protonog događaja je B, komplement od B, je 1 minus P od B, to je 1 minus 0,9, to je 0,1. Dakle, ako su A i B nezavisni, onda su nezavisni A i komplement od B, pa će ovo biti P od A puta P od B komplement. Dakle, ponovo važi ova ovdje osobina. Plus P od A komplement puta P od B. I ovo je jednako P od A, to je 0,7, puta P od B komplement 0,1, plus P od A komplement 0,3 i puta P od B je 0,9. Dobro. Dakle, samo da provjerim. Da sam dobro ovo sada. 7 puta 1 je 7 i pomerimo dva mjesta, zapetu, plus 3 puta 9 je 27, pomerimo dva mjesta i ovo kad se sabere, to će biti 0,34. Idemo sad ponovo treći zadatak. Dakle, bačene su dvije kocke, crvena i plava. Kolike su vjerovatnoće sljedeći događaj? Pod 1. Pala je
Plava je pala na 3 ako je zbir brojeva 5. Pojavio se broj 3 na nekoj kocki ako je zbir brojeva 5. Zbir brojeva 4 je 4 ako je poznato da je plava nije pala na broj. Plava je pala na 3 ako je poznato da je crvena pala na 4. Evo da ćemo sad imati malo uslovne vjerovatnoće. Dakle, P od A pod uslov. B, dakle, pauzirajte, probajte, nastavljamo za 3, 2, 1. Evo ovako, imamo ovdje sad prikazano ove rezultate. Bačene su dvije kocke, crvena i plava, dakle, razlikujemo ove dvije kocke, pa možemo posmatrati, da to je kao bacanjmo istu kocku dva puta, pa znamo koja je prva, koja je druga. Pa mi evo uzet ćemo da je crvena prva, plava druga, dakle, no, redosljed rezultat će biti isti. Plava je pala na 3 ako je zbir brojeva 5. Znamo da je zbir brojeva 5 i zbir brojeva je 5 ako imamo na ovoj dijagonali ovdje. 4, 1, 3, 2, 2, 3, 1, 4. Dakle, skup svih mogućih događaja je ovaj ovdje. Znamo da je zbir brojeva 5, dakle, jedan od ovih 4 se ostvario. Dakle, pod 1, e nam je 4. I sad, dakle, plava je pala na 3, pa imamo samo jedan povoljan događaj. Nam je 1, pa je P jednako 1 od 4. To je ovaj 2, 3. 3 ako je zbir. Dakle, vjerovatno će 1 četvrtina. Po 2. Pojavio se broj 3 na nekoj kocki ako je zbir brojeva 5. Ponovo, zbir brojeva je 5. Pojavio se 3 na nekoj od kocki. Pa, n nam je i dalje 4. M nam je sad, dakle, imamo, može biti 3, 2, može biti 2, 3, dakle, M nam je sad 2. Pa je P jednako 2 kroz 4 ili 1 polovina. Dajemo po 3. Zbir brojeva je 4, ako je poznato da je plava nije pala na broj 1. Da vidimo kako to možemo da pokažemo. Dakle, imamo ovako sad, da poznato da plava nije pala na broj 1. Prema tome, plava nije pala na broj 1, dakle, plava je pala na neki od ovih ovdje brojeva. I ovo nam je sad skup mogućih brojeva. Dakle, to su sva moguća rješenja. I sad pitanje, dakle, e nam je, koliko? To je 36 minus 6, dakle, n nam je 30. I sad, dakle, računamo m. Ajde, označimo ove, da je zbir 4. Dakle, to je ovo ovdje. I sad imamo, dakle, broj m. Da, imamo 3 broja da je zbir 4, ali samo 2 su u skupu mogućih rješenja. Dakle, samo 2, 2, 1, 3 su moguća. Prema tome, dakle, m će biti 2. Pa je p jednako 2 kroz 30 ili 1 petnaestina. Dakle, ovo bi mogli i ovako rješavati. Svaki od ovih 1, 2, 3 i 4, dakle, može rješavati ovako. Stavite, dakle, događaj A, događaj B. Pa evo, recimo ovdje, dakle, za treći zbir brojeva je 4. Zbir brojeva je 4. I događaj B, plava nije pala na broj 1. Da vidimo.
Dakle, šta bi onda bio vjerovatnoća? Dakle, zbir brojeva je 4, ako je poznato da plava nije, dakle, vjerovatnoća od događaja A, uslovno znamo da se B ostvario. Dakle, to će biti P od A, B kroz P od A. Pa šta je A, B? Dakle, to je kad se ostvario i A i B. Dakle, to je što je zaokruženo i sa ovom svjetlo plavom i tamno plavom. To su brojevi 2, 2 i 1, 3. Dakle, to je u presjeku ova dva skupa. I dakle, onda vjerovatnoća događaja AB će biti 2 kroz 30 i vjerovatnoća događaja A je jednostavno 1. I to je jednako 1/5. Dakle, eto malo drugačije kažemo. Vjerovatnoća događaja A, a dakle to je ovih 30 od 36 ukupno. 30 od 36. Podijelimo 2 puta 36 kroz 30 puta 30, vidimo ćemo dobiti isti rezultat ili griješim. E sad izvinjavam se, napravio sam grešku. Ovdje. Dakle, popravio sam ovaj, ako ovaj je, nije 1, dakle, onda ovaj je ovdje 36, dakle ovdje sad A, B je 2 od ovih 36. Pa je ovdje, dakle, P od A, 30 od 36. I onda je ovo, dakle, 2 puta 36 kroz 36 puta 30. Ovi se skrate i ostaje 2 kroz 30, a to je 1/15. Dakle, P od A, B je, dakle, ova 2 od ovih 36. I P od A je ovih 30 od ovih 36. I onda se, kad se skrati, dobije se ponovo isto. Dakle, moglo je to isto tako i za ovaj prva i druga, samo bi bila dakle, drugi skupovi A i B. Ajmo da vidimo i ovdje po 4. Plava je pala na 3. Samo moram ovdje da popravim. Sad možemo, dakle, plava je pala na 3. Dakle, to je ovaj. Ako je poznato da je crvena pala na 4. Crvena pala na 4. To je ovaj ovdje. I sad, dakle, da vidimo. Ako je plava je pala na 3, ako je poznato da je crvena pala na 4. Ako je crvena pala na 4, dakle, to onda jedan od ovih 6 se ostvario. Dakle, N je 6. I sad M je sad, dakle, samo ovaj ovdje 4, 3, dakle, je povoljan unutar ovog, da je plava pala na 3. Dakle, to je 1 i ovo je, dakle, sredi odavde. Da je P jednako 1/6. Odnosno, možemo ovako. Ako uzmemo, dakle, opet sad događaj A, plava je pala na 3. A događaj B je crvena 4. Dakle, sad je sasvim lako odrediti AB. A, B je dakle da je plava pala na 3 i crvena pala na 4. To je, pardon, to, crvena, 4, 3. I sad dakle,
od... Dakle, plava je pozdrav, jako poznata crna plača. Dobro, P od A pod uslovom B. To je P od A. Pardon. P od A, B kroz P od B. P od A, B. Da vidimo. To je jedna i od ovih 36. A P od B je 6. B, crvena je 4, dakle to je crveni skup. Od 36. I to je sad kad se skrate 36, se šestina. Dakle, isto kao što smo i ovdje. I to je što se tiče sad ovog trećeg zadatka. Ostaje još četvrti zadatak. Četvrti zadatak će nam biti totalna vjerovatnoća i Bayesova formula. Pa ajde da zapišemo ovdje sa strane. Dakle, da imamo, ako su A1, A2 i tako dalje do HN neke hipoteze, onda imamo da je, dakle, i skup omega, i skup S je unija ovih hipoteza, ako ovo je potpun sistem. Dakle, imamo ovaj skup S, ovi H i H i J su se dakle međusobno disjunktni. I dakle, skup A se nalazi negdje ovdje unutar ovih hipoteza. Dakle, može se stvar preko jedne od njih ili više od njih. Bitno, dakle, sad P od A je onda jednako P od A1 puta P od A pod uslovom H1 plus tako dalje plus P od HN. To je pogrešno krenuo. P od HN puta P od A pod uslovom HN. I to je dakle formula totalne vjerovatnoće. I odavde sad imamo Bayesovu formula. Bayesova formula mi možemo dobiti jednostavno ovako P od A i pod uslovom A jednako je P od H i puta P od A pod uslovom H i. Ovo u suštini je ona formula za uslovnu vjerovatnoću, jer ovdje da bi sam napomenuo kad smo radili. Dakle, jedna od bitnih formula gore. P je A puta P od A. Dakle, samo ovdje umjesto P od H i A, dakle, pišemo ovako. Kroz, i sad ovdje dole ide P od A. Međutim, najčešće to P od A mi računamo kao sumu gdje K ide 1 do N, P od A i puta P od K puta P od A pod uslovom A K. Znači, mogu samo dole staviti P od A
Znate, umoram. Dobro. Hajde vidimo kako ćemo riješiti ovaj zadatak. Dakle, imamo hipotezu A1. U stvari je prvo pročitamo zadatak. U prvoj posudi se nalaze dvije bijele i jedna crna kuglica, a u drugoj jedna bijela i pet crnih kuglica. Zato nije loše predstaviti sebi grafički da možete lakše pratiti. Evo recimo dvije kuglice. Prvo posljed nalazi dakle, dvije bijele i jedna crna kuglica. A u drugoj jedna bijela i pet crnih kuglica. Premještamo jednu kuglicu iz prve posude u drugu. A zatim izvlačimo iz druge posude na slučajan način jednu kuglicu. Ako je izvučena kuglica bijela, odrediti vjerojatnoću da je kuglica premještena iz prve u drugu posudu bila crna. Dobro, dakle, ovo će nam trebati Bayesova formula da izračunamo ovo. Prije toga ćemo morati dakle, da izračunamo potpunu vjerovatnoću, dakle kolika je vjerovatnoća da je ova kuglica koju smo ovdje izvukli bijela, pod uslovom da je ova ovdje bila bijela ili pod uslovom da je ova bila crna. Dakle, sabrat ćemo te dvije vjerovatnoće. To je ovo, ova ovdje. Dakle, vjerovatnoća da smo izvukli jednu, da smo na kraju izvukli bijelu, vjerovatnoća da smo, dakle, prebacili crnu i da smo opet izvukli. Dobro. Dakle, A1 bit će nam premještena je crna kuglica iz prve u drugu kutiju. Dakle, iz prve u drugu premještena je crna. A2 iz prve u drugu premještena je bijela. I događaj, događaj A, dakle, izvučena je bijela kuglica na kraju. I da vidimo. Prvo ćemo odrediti vjerovatnoću događaja A. Dakle, to će biti P od H1, dakle, puta P od A pod uslovom H1. Dakle, P od H1 je vjerovatnoća da smo ovdje prebacili crnu kuglicu. Ovu crnu kuglicu je prebacio ovamo. I puta vjerovatnoća da smo da izvukli bijelu. To je jedna mogućnost. Međutim, mi smo mogli izvući i prebaciti bijelu kuglicu od H2, to je vjerojatnoća da smo izabrali bijelu odavde, i puta vjerojatnoća da smo izvukli bijelu odavde. P od A pod uslovom H2. Dobro. Pa ovo će biti vjerojatnoća, ajde zapišemo sa strane, P od H1. Vjerovatnoća da iz prve u drugu kutiju premještimo crnu. Pa koliko ima crnih? Koliko ima ukupno kuglica? Dakle, broj mogućih događaja je 3. Dakle, možemo birati jedno od 3. Samo je jedna povoljna, dakle, jedan od 3. Na trećina vjerovatnoća da ćemo izvući crnu kuglicu. Vjerovatnoća da ćemo izvući bijelu kuglicu. Pa imamo 2 od 3 trećine. I šta još imamo? Vjerovatnoća da ćemo izvući bijelu kuglicu ako smo prebacili crnu. Pa ako je ovdje crna, onda će se broj crnih povećati za 1. Dakle, imati još ovdje jednu crnu.
I onda ćemo imati da je to, znači da izvučemo bijelu, će biti jedna od njih, koliko sad gore, tri, dole četiri, sedam. Dakle, jedna sedmina. Međutim, mora biti crna. Postoji mogućnost da izvučemo bijelu. Ako smo prebacili bijelu kuglicu, ako ovdje prebačena bijela, onda vjerovatnoća će biti 2 od. Pa je ovo ovdje p od h1, to je 1/3 puta p od a pod uslovom h1, to je 1/7, plus p od h2, to su 2/3, i puta p od a pod uslovom h2, to su 2/7. Da vidimo, samo da provjerim još jednom. Dobro. I sad ovo ovdje će biti 1 kroz 21 plus 4 kroz 21 i to je naravno 5 kroz 21. Dakle, to je P od A. E sad, drugi dio zadatka kaže ovako. Ako je izvučena kuglica bijela, dakle, događaja se ostvario. Odrediti vjerovatnoću da je kuglica premještena iz prve u drugu posudu bila crna. Vjerovatnoća da je prva i drugu bila crna, dakle, trebamo odrediti vjerovatnoću od H1, da je premještena crna, ako znamo da smo na kraju izvukli bijelu. Traži se P od H1 pod uslovom da se A ostvari. Dakle, pratimo sad ovu ovdje formulu Bayesovu. To će biti P od H1 da P od A pod uslovom H1 kroz P od A. I ovo je sad jednako. P od H1 je 1/3. Da, P od A pod uslovom H1 je 1/3. I P od A je 5 kroz 20. Ovdje imamo sad opet 3 put 7 je 21 i to je onda 1. I to je rješeno ovaj četvrti zadatak. Dakle, imamo hipoteze, morate, šta su hipoteze, imate ovaj, dakle, događaj A i, dakle, koriste ovaj formu za totalnu vjerovatnoću, da izračunate, dakle, ta u prvom slučaju ili šta se desi u drugom slučaju i onda, dakle, možete pomoću ove svoje formule da utvorite koja je vjerovatnoća da je ovaj krajnji rezultat bio bijela pod uslovom, dakle, ili H1 ili H2. Dobro. I na kraju imamo još jedan četvrti zadatak. U prvoj se kutiji nalaze tri bijele i dvije crne kuglice. Drugo je jedna bijela i tri crne. Izvučena kuglica je na sreću odabrane kutije. Kolika je vjerojatnoća da je ona bila bijela? Dakle, opet probajte samostalno. No, razmislim, možda nisam trebao ponovo kuglice, ali nije baš isti zadatak, pa tako da. Probajte sami. A zadatak će početi 3, 2, 1. Dakle, imamo dvije hipoteze. Dakle, izvučena je kuglica iz na sreću odabrane kutije, kolika je vjerojatnoća da je ona bila bijela. Dakle, opet imamo dvije kutije. Da nacrtamo to opet. U prvoj kutiji se nalaze tri bijele i dvije crne kuglice. U drugoj kutiji se nalazi jedna bijela i tri crne. Dakle, sad na sreću biramo kutije. Pa prva hipoteza da će izabrana biti prva kutija.
Druga hipoteza će nam biti da je izabrana duga kutija. I događaj A će biti, dakle, da je slučena bijela kuglica. Dakle, zavisno od toga koji ti odaberemo, izvlačimo kuglicu. Pa da vidimo šta će biti P od A. Dakle, to je P od A1 puta P od A pod uslovom H1 plus P od H2 puta P od A pod uslovom H2. E, da vidimo. Prije što to uradimo, vidimo šta je P od H1. Pa ovdje, dakle, s obzirom da su iste kutije, P od H1 je jednako P od H2. I biramo, dakle, jednu od dvije kutije. Vjerojatno da ćemo izabrati prvu, ista kao i drugu. Gledamo, zgrabimo jednu, dakle, vjerojatno da je to prva jedna polovina, vjerojatno da je druga jedna. I šta je sad P od A pod uslovom H1? Dakle, ako smo izabrali prvu kutiju, kolika je vjerojatnoća da je kuglica bijela? Pa, tri su povoljna događaja od pet ukupno. A vjerojatnoća da ćemo izvući bijelu kuglicu, ako smo izabrali drugu kutiju, pa ovaj put imamo jedan povoljan od četiri moguća. Tako da je vjerojatnoća događaja A, P od H1, dakle to je jedna polovina, puta P od A pod uslovom H1, to su tri petine, plus P od H2 je jedna polovina ponovo, i P od A pod uslovom H2 je, rekli smo, četvrtina. Dakle, ovo sad kad sredimo, da vidimo, tri desetine plus jedna osmina, pa zajednički za 8 i 10 će biti 40. Proširimo, dakle, sa 4 bit će 12, plus ovo proširimo sa 5, i to je onda 17, 40. I dakle, to je ovdje, ne treba Bayesova formula, ovdje se jedno tražilo, dakle, kolika je vjerojatnoća. Dakle, traži se kolika je vjerojatnoća da smo izabrali prvu kutiju ili drugu kutiju ako znamo da je ova bila. Traži tako da ne potrebe tako. To je to za danas. Hvala vam na pažnji.